Već dva mjeseca pozivaju se zainteresirani za grobnice na Dubcu. Nekolicina odustala zbog avansne uplate od 90%. To ipak neće stopirati gradnju. Od 1. travnja smanjuje se PDV na niz proizvoda i usluga. Agencije za naplatu potraživanja kupe od banke vaš dug u puno manjoj vrijednosti i onda potražuju cijeli iznos. Potpuno legalno. Zabrinjava prodaja minusa po tekućim računima. Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti. Prije dva mjeseca društvo Groblje Dubac počelo je sa utvrđivanjem liste zainteresiranih kako bi se krenulo u izgradnju grobnica. No proces kontaktiranja skoro 2000 osoba koje su kroz godine govora o izgradnji groblja iskazali interes nije jednostavan. A neke je iznenadila i činjenica da moraju izvršiti avansnu uplatu od 90% u roku od 30 dana. Koliki je trenutni interes za groblje Dubac? Odustaju li zainteresirani od grobnica i iz kojih razloga? Te hoće li to ponovno stopirati dugo očekivanu izgradnju groblja, zna Ivana Smilović. Čini se da će nakon godina otezanja groblja Dubac ipak biti. Utvrđeno je to nakon više stotina poziva upućenih onima koji su iskazali interes za grobnice kroz godine. Od 1970 zahtjeva uspjeli smo nekih 1500 ljudi kontaktira, odnosno 1700 kontaktira, nekih 200-tinjak nismo. Tako da ih ovim putem pozivam sve one koji su podnijeli zahtjev svih ovih godina, a nismo ih kontaktirali da nam se javu. Najbolje putem maila jer ćemo im tako uspjeti odgovoriti jer na telefonske pozive nažalost nismo moguće odgovarati jer primamo stranke svakih 15 minuta, tako da smo poprilično velikoj gužvi. Neki koji su prije par godina bili zainteresirani interes su izgubili zbog financija. Naime, potrebno je uplatiti 90% cjelokupnog iznosa u roku od 30 dana, što je onima koji nisu štedili itekakav izazov, jer se cijene grobnica kreću od 36 do 65 tisuća kuna plus PDV. Pa gledajte, velika većina ljudi koji smo do sad obradili ove zadnje dva tjedna su dobili rješenje, veliki dio njih je već i uplatio, tako da s te strane nema problema. Oni ljudi koji smatraju da neće biti u mogućnosti financijski to namiriti, odmah to i iskažu, reću, tako da ne donosimo rješenje, ali to je jako mali broj ljudi. Drugačije se nije moglo, objašnjavaju iz groblja Dubac, a oni koji su odustali od zahtjeva svakako se za par godina mogu ponovno prijaviti, jer je planirano i širenje groblja, a ova odustajanja neće utjecati na daljnji tijek radnje. Mi nećemo svakako stopirati, javna nabava je već pokrenuta za izvođenje radova i onog trenutka kad budemo donijeli zadnje rješenje i zadnja uplata legne na račun, mi ćemo tog dana donijeti odluku o odabiru izvođača i ugovor koji će uslijediti bit će točno za onoliki broj grobnica koliko bude uplaćeno novaca na račun. A koliki će taj broj biti još uvijek se ne zna, jer nema samo odustajanja. Već je u posljednja dva mjeseca zaprimljeno i 70-tak novih zahtjeva, a očekuju da će se taj broj još povećati. Iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske obavijestili su kako je ubojica s Korčule pušten iz bolnice te mu je određen istražni zatvor. 35-godišnji muškarac koji je 11. veljače ove godine u obiteljskoj kući u Veloj Luci hladnim oružjem nanio smrtonosne ozljede 68-godišnjakinji s kojom je živio u zajedničkom domaćinstvu i s kojom je bio obiteljski povezan, istog je dana zbog svog zdravstvenog stanja bio zadržan u Dubrovačkoj bolnici. Iz bolnice je pušten i nad njim je provedeno kriminalističko istraživanje. Dovršetkom kriminalističkog istraživanja osumnjičeni 35-godišnjak je uz kaznenu prijavu zbog osnovne sumnje da je počinio kazneno djelo ubojstvo, doveden pritvorskom nadzorniku policijske uprave, a potom i sucu istrage koji mu je odredio istražni zatvor. Premijer Andrej Plenković predstavio je na današnjoj sjednici vlade sveobuhvatni paket mjera pomoći građanstvu i tvrtkama nakon rasta cijena energenata vrijedan 4,8 milijardi kuna. Prvo, porez na dodanu vrijednost na plin i na toplinsku energiju ćemo promjenom zakona trajno sniziti s aktualne stope od 25% na 13%. Time PDV na struju i na plin i na toplinsku energiju se izjednačava. U ovim iznimnim okolnostima, uzrokovanom ovakvom globalnom krizom porasta cijene energenata, smanjujemo PDV na plin sa 25 na 5%, dakle najnižu stopu, od 1. travnja 2022. do 31. ožujka 2023.
Smanjuje se i PDV na hranu. Sada sa postojeće stope PDV-a od 13% koja postoji na svježe meso i ribu, jaja, voće, povrće, jestiva ulja i masti, dječju hranu, troškove u poljoprivredi, sadnice, gnojivo, pesticide, spuštamo sa 13 na 5%. Dakle, najniža stopa PDV-a. Sa 25% na 5% smanjuje se PDV na maslac i margarin. Smanjuje se i PDV na higijenske uloške i tampone i to sa 25% na 13%. Dodatna mjera za područje kulture i sporta, smanjenje PDV-a na ulaznice za sportske, kulturne i druge priredbe s 25 i 13, sve na 5%. Socijalne naknade rastu sa 200 na 400 kuna. Umirovljenici će dobiti jednokratnu naknadu. Umirovljenici koji imaju mirovinu do 1500 kuna dobit će naknadu od 1200 kuna. Oni koji primaju od 1500 do 2000 kuna dobivat će naknadu od 900 kuna. Oni koji primaju od 200 do 3000 kuna dobit će naknadu od 600 kuna i oni koji primaju od 3000 do 4000 kuna naknadu od 400 kuna. Evo kako ste komentirali predstavljene vladine mjere. Mislim da bi generalno trebalo sniziti osnovni PDV, znači imamo najviši PDV u Europi. Neka smanje taj PDV i sve su riješili, ne trebaju nikakve mjere. Hvala. U svakom slučaju pozitivno. To je trebalo i prije možda učiniti, ali bolje i sad, bolje ikad nego nikad, ono što se kaže. A kad bi to ostalo trajno, onda bi to bilo prava stvar. Dobro, ako će to biti tako, to je potrebno za sada. Ma ništa van ja u to ne vjerujem, ono. Ova vlada nas je dovela pred zid. To je strašno. Vladine mjere, poskupljenje energenata i hrane, rast inflacije i brojne druge aktualne ekonomske teme odmah nakon vijesti u emisiji na dnevnoj bazi komentira profesor monetarne ekonomije na Dubrovačkom sveučilištu Tonči Svilokos. A niko ne proziva i zapravo ne pita HNB zašto ne radi svoj posao. Jer ako uzmete zakon o HNB-u, tamo jasno stoji, to vam je članak 3, da je glavni cilj HNB-a očuvanje stabilnosti cijena. Mislim da bi bilo dobro što je niža kamatna stopa po mogućnosti odmah uz fiksnu kamatnu stopu, ako vam iko to da. Banke najčešće to davaju na određeno razdoblje, ali ako uzmete kredit na 30 godina, niko vam neće fiksirati kamatnu stopu da vam cijelo vrijeme bude fiksno svih 30 godina. Ako bi mogli dobiti takve uvjete, idealno. Dakle, sada jer su kamatne stope niske, imamo trend rasta cijena nekretnina koji će se očito nastaviti dalje. Tako da mislim tom dijelu čekanja baš se to i ne isplati. Iako ja uvijek mislim najbolje je uštediti što je god više moguće da uzme što manji kredit. Hoće li banke uskoro početi prodavati minuse i dugove na tekućim računima svojih klijenata? Ova mogućnost zabrinula je građane, a je li zabrinutost opravdana zna Bruna Papić. Agencije za naplatu potraživanja samo su od banaka u proteklih 10 godina otkupile 36 milijuna kuna duga. Kupe ih za otprilike 30% vrijednosti i potom raznim metodama istjeruju iz dužnika pune iznose. Ne znam za to, ali imam kolegicu koja se bavi svima čudnima transakcijama i znam da se svašta dogodja. Ovo konkretno što ste me pitali, to zaista ne znam. Ne, o tome ne znam ništa jer vjerujem u gotovinu i što mi ušpagu to i koristim. A banka što čini, jasno da čini što njeznu dobiti. Nije sam za to čuo, ne znam, ali vjerojatno jedino to mogu činiti ako imam nekakva dugovanja, kupa da mu taj minus češće, ali eto imam tu sreću da nijesam u minusu nikad. Hrvatska narodna banka ne nadzire rad agencija za naplatu potraživanja dok oni kupuju dugove i nekretnine. Inflacijom sve više građana poseže za minusima po tekućim računima, pa će se tako, počne li se i s tom prodajom, sve više građana naći na tržištu duga. Premda treba tu bio i obziran i onaj, čim se čovjek upusti u nešto, bilo da je kredit u pitanju, bilo što drugo, trebalo bi na to obratiti pažnju i to pretiti. Ne pripusti sudbini, kamatama i sličnome.
Ugovor koji banka potpiše s agencijom ima rok trajanja, što znači da se, ako agencija ne naplati dugovanje klijenta, cijela stvar seli na sud. Posljednji pokušaj izmjene zakona o potrošačima nije prošao u Saboru, a time se planiralo građane dodatno zaštititi od agencija. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 8266 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva danas ukupno 32170. Među njima je 1966 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 140 pacijenata, preminulo je 48 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 337 novih slučajeva zaraze koronavirusom, oporavilo se 686 osoba. U posljednje 24 sata obrađen je 681 uzorak. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 47 osoba pozitivnih na koronavirus. Dva pacijenta zahtijevaju intenzivnu skrb te su na respiratoru. U samoizolaciji je 1039 osoba, a u posljednje 24 sata nije zabilježeno kršenje mjere samoizolacije. Udruga Poseban prijatelj Visoki Jablani predstavili su projekt Za učenje spremni, koji za cilj ima poticanje perceptivno-motoričkih sposobnosti i socijalne adaptacije za 50 djece. Zrinka Majčica. Za učenje spremni trebaju biti i mališani s poteškoćama u razvoju, koji će vrtić uskoro zamijeniti školskim klupama. Dakle, ono što je nama bit je da djeci osiguravamo tranziciju iz vrtića u škole na što bezbolniji način. Ono što mi smatramo je da je škola u biti mjesto gdje se razlike bilo koje vrste otklanjaju, mjesto gdje se uči i gdje se prihvaćaju različitosti. Grad Dubrovnik trenutno ima 52 pomoćnika za 57 potrebite djece u osnovnim školama grada Dubrovnika. U predškolskim ustanovama tu su 33 pomoćnika. Također su u školskoj godini 2021. i 2022. osigurana dva edukatora rehabilitatora za osnovne škole Lapad i Montovjerna. Pripremamo sve da zapravo od iduće školske godine 2022. i 2023. imamo i, da tako kažem, te odgojno obrazovne skupine u kojima će biti i djeca sa teškoćama u razvoju, koji će biti zajedno sa svojim kolegama, a koji će imati mogućnosti u datom trenutku prema njihovim potrebama se odvojiti od te skupine i dobiti svu onu pomoć koju oni zapravo trebaju dobiti. Ulaganje u programe u kojima se rano radi s djecom kojima je potrebna pomoć donosi više struke benefite u budućnosti. Kad pomislite polazak djeteta u školu, svi koji ste imali djecu i svi koji gledate djecu, to je njihov odlazak pod navodnike na posao. To na njihovu zrelost podrazumijeva da oni trebaju imati neku spremnost, osim čitanja i pisanja, povlačenja crta i tako dalje, je buđenja određeno vrijeme, pogleda na sat, spremanja, odlazaka u drugačije okruženje, u drugačije socijalne zahtjeve. I nije istina da je škola samo mjesto za postizanje akademskih uspjeha, jer da je tako, odnosno onda zašto bi bila škola u kući samo u nekim državama kao legitimni način učenja akademskih vještina. Svi znamo i svi znate da smo čak i ono što je tipična akademska vještina ili neko znanje školsko bolje učili sa svojim vršnjacima. U aktualnu školsku godinu upisano je 30 učenika s poteškoćama u razvoju. Ukupno u našoj županiji imamo 619 učenika s poteškoćama koji pohađaju nastavu, od toga 546 učenika u osnovnim školama i 73 učenika u srednjoj školi. Osnovna škola Lapad ove godine ponosni domaćin gradske smotre Lidrano 2022. Ovogodišnja smotra krenula je jutros u 9 sati putem Zoom aplikacije. Tko se sa čime predstavio zna Mirela Zijedić. Ove godine na smotri Lidrana sudjelovalo je 7 osnovnih i 5 srednjih škola. Pa učenici su se prijavljivali za literarno stvaralaštvo, za novinarsko stvaralaštvo, tu su uključene i radijske emisije i radio igra, te dramske nastupe koje smo imali ovdje danas u školi online,
ali žirire je došao kod nas u školu kako bi ih svi skupa gledali. Učenici su jedva dočekali pokazati svoje umjetničko stvaralaštvo što se vidi po broju pristiglih radova. Za dramsko stvaralaštvo su se prijavile 15 osnovnih škola, 12 učenika iz srednjih škola. Za literarno imamo 17 radova i iz osnovnih škola i srednjih škola 16 radova. Što se tiče samostalnih novinarskih radova, 13 ih je pristiglo iz osnovnih, a 7 iz srednjih škola, 3 radijske emisije iz dvije osnovne škole i jedne srednje, imamo jednu radio igru iz osnovne škole. Tako da dosta se učenika prijavilo i hvala svima što su sudjelovali. Zaintrigiralo nas je što je to zapravo radio igra. Radio igra ima neku svoju priču. Ako bi tako ukratko rekla, znači sudjeluje više učenika u pripremi pod svojim mentorom, a mi ćemo evo danas kad se održe okrugli stolovi, točno ćemo vam moći reći tko je sudjelovao s kojim naslovima, za sad će to još biti malo tajna. Gradska smotra Lidrana održana je putem Zooma zbog situacije s pandemijom, no svi jedva čekaju da se vrati na daske kazališta Marina Držića. Pa moram priznati, samo mali smo imali problem, ali sve je u redu prošlo, ali evo ja osobno mislim i nadam se da ćemo na godinu moći u kazalište. Ipak je puno lakše kad se to održava uživo, sa ove tehničke strane je dosta zahtjevna organizacija. Svim učenicima želimo što bolji uspjeh na ovogodišnjem Lidranu, te se nadamo da će se dogodinu držati uživo, a ne preko ekrana. Dubrovkinji Graciji Filipović u Berlinu je uručena nagrada Shooting Stars. Priznanje Shooting Stars Graciji je uručeno na svečanosti tijekom 71. Berlinela, a riječ je o priznanju koje svake godine najvećim mladim glumačkim nadama dodjeljuje Europska organizacija nacionalnih filmskih agencija European Film Promotion. Glumica Natalia de Molina, bivša polaznica programa Shooting Stars, uručila je nagrade 10 mladih glumačkih nada, među kojima je i naša Gracija Filipović. Gracija je najmlađa dobitnica nagrade Shooting Stars ove godine i jedna od najmlađih općenito. Ona je ujedno i tek 4. hrvatska glumica koja je primljena u program. Njene prethodnice su Zrinka Cvitešić, Marija Škaričić i Tihana Lazović. Osjećam se preponosno i presretno. Zapravo iza mene je nekoliko jako intenzivnih dana gdje sam doslovno od jutra do mraka upoznavala različite casting agente, producente i različita bitna lica u biti na europskoj filmskoj sceni, ali me najviše veseli što sam se upoznala sa kolegama, drugim glumcima koji su izabrani uz mene i mislim da smo bili u prednosti jer smo prva generacija koja se upoznala prije samog programa jer smo imali različite online sate i to se baš odrazilo na naš odnos i to se vidi na našoj energiji i na sceni. Košarkaši Dubrovnika odigrali su 2 gostujuća susreta u sklopu prve muške lige, nakon kojih su se u grad vratili polovičnih dojmova. Momčad trenera Ivana Perinčića u subotu je bila na gostovanju u Samoboru, gdje su u nebaš laganoj utakmici izvukli pobjedu. Završilo je 78-72. U utorak su pak poraženi kod Kvarnera rezultatom 73-71 u uzbudljivoj završnici susreta. Imali su Dubrovčani pokušaj trice za pobjedu, no nije ušlo. Slijede 2 domaće utakmice, najprije protiv Zagreba u subotu od 19 sati, potom u utorak protiv Boska od 18.30. Trenutno su 6. na tablici s omjerom 11 pobjeda i 6 poraza, a podsjetimo prvih 6 mjesta vode u doigravanje za najveći rang Premier ligu. Prvo čestitke dečkima na pobjedi u Samoboru, stvarno su bili jako, jako dobri. Teška utakmica, borbena, tvrda, Samobor se nije predavao. Morali smo više puta pronaći način kako dobiti utakmicu. Pa druga utakmica, malo drugačiji dojam, cijelo vrijeme smo pratili njihov ritam, točno se osjetio umor, pogotovo u četvrtoj četvrtini, ali stvarno dečki su dali sve od sebe u ovom trenutku, na to im čestitam. Iz ove utakmice moramo izvući pouke i to je to, idemo dalje, u subotu je već nova utakmica. Sve mi ostaje žal za tom drugom utakmicom, pogotovo što smo imali prednost u drugom poluvremenu i što smo imali šut za pobjedu.
Hrvatska vaterpolo reprezentacija pobjedom nad Rusijom placirala se na završnicu svjetske lige. Dobro išlo Dubrovčanima u redovima Barakuda. Nakon pobjede protiv Grčke u prvom kolu europskih kvalifikacija za svjetsku ligu, u drugom su izabranici Ivice Tucka bili bolji od Rusije. Završilo je 11-9. Gubila je Hrvatska u dva navrata i četiri razlike, no u posljednjoj četvrtini imaju seriju od četiri pogotka za pobjedu i plasman na završni turnir europskih kvalifikacija koji će se krajem travnja održati u Budimpešti. Jugaši ponovno jedni od najzaslužnijih za pobjedu. Loren Fatović bio je prvi strijelac, tri postignuta pogotka. Marko Žuvela i Hrvoje Benić po jednom su poslali loptu iza protivničkog vratara, a igrač utakmice bio je vratar Marko Bijač sa šest važnih obrana. Servisne informacije donosimo u rubrici Libertas Info. Zbog radova na niskonaponskoj mreži sutra će bez struje biti Dubrovnik, ulice Bana Josipa Jelačića, neparni kućni brojevi od 57 do 85 i broj 24, Kneza Branimira, neparni od 9 do 51, od Montovjerne 13, Osojnička 1 i 2, Ošljanska 4, 8 i 10, Pera Rudenjaka 8b, Petra Grubišića parni od 2 do 12 te 1 i 7, Brsečinska neparni kućni brojevi od 9 do 21, 10 i 12, doktora Vlatka Mačeka parni od 96 do 108 te od 124 do 138 i 11 i 23, Hutovska od 1 do 3, Miroslava Krleže parni kućni brojevi od 2 do 6 te 1, Žuljanska od 1 do 3, Iva Vojnovića od 33 do 50, Janjinska od 4 do 14 i kućni brojevi 1 i 3, Marka Marojice neparni od 1 do 51 i kućni broj 4, od Svetog Mihajla neparni od 7 do 11, Petra Hektorovića neparni kućni brojevi od 1 do 25 te parni od 20 do 42 od 7:30 do 13 sati. Prekidi će biti povremeni. Korčula, općina Smokvica od 9 do 13 i Župa Dubrovačka, ulica Put do Nantuna Kriletića od kućnog broja 1 do 22, a radovi su planirani od 8 do 16 sati. Sanitat obavještava sugrađane da se zbog snimanja američke serije do petka neće moći koristiti parkiralište Pile. Dežurna ljekarna je Gruž. Vodeće evropske banke naftnoj industriji lani su odobrile 55 milijardi dolara, više u poslovnim minutama. Unatoč smjernicama Međunarodne agencije za energiju i vlastitim marketinškim kampanjama o prednosti borbi protiv klimatskih promjena, evropske banke financiraju milijarde dolara za povećanje proizvodnje nafte i plina. Izvješće neprofitne udruge za odgovorna ulaganja pokazalo je da je 25 najvećih evropskih banaka prošle godine osiguralo 55 milijardi dolara energetskim tvrtkama koje planiraju povećati proizvodnju nafte i plina. Prošlogodišnji iznos koji su stavile na raspolaganje energetskim kompanijama gotovo je upola manji nego u 2020. No to treba uzeti s rezervom s obzirom da je to bila pandemijska godina, što se odrazilo na potrošnju fosilnih goriva. Iznos je manji nego 2019. kada su kreditne linije dosegnule 83 milijarde dolara, no značajno veći od prethodne dvije godine. Tako je primjerice 2017. i 2018. u financiranje tih projekata uloženo 50, odnosno 49 milijardi dolara. Sve više sadržaja ovih dana gledamo dok smo u pokretu. A uvijek na dohvat ruke imate i vašu Libertas televiziju, naš program i svi njegovi sadržaji dostupni su vam gdje god se nalazili putem naše aplikacije LTV2Go. Libertas hashtag.
Libertas Televizija prva je u županiji pokrenula televiziju za van. Riječ je o mobilnoj aplikaciji Libertas TV koja se besplatno može preuzeti na App Store-u ili Google Play-u ili skenirati putem QR koda. Na ovoj aplikaciji moguće je uživo pratiti program Libertas Televizije kako ne bi propustili svoje omiljene emisije i druge sadržaje gdje god se nalazili. Od našeg informativnog programa do zabavnih i raznolikih emisija. Kroz aplikaciju LTV2Go možete pristupiti i rasporedu programa kao i sadržaju kojeg ste možda propustili ili želite ponovno pogledati. Aplikaciju je dovoljno preuzeti te ju otvoriti bilo gdje imate pristup internetu. Sutra djelomice sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 16 stupnjeva. Vremenska prognoza. Promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima. U prvom dijelu dana je bilo oblačnije. U Dalmaciji još ponegdje uz kišu. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i zapadni. Na Jadranu većinom sjeverozapadni, a još u prvom dijelu dana na jugu zemlje i jugo. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 10 i 15 celzijevih stupnjeva. Lapad, Gruž, Mokošica, Gorica 12, Župa Dubrovačka, Gruda, Cavtat 11, Metković 14, Korčula, Lastovo, Ploče, Ston 13, Mljet, Trsteno 11 celzijevih stupnjeva. Sutra djelomice sunčano, mjestimice uz prolazno više oblaka. Na Jadranu slabo do umjereno jugo, uz obalu jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 5 do 10, a najviša dnevna od 11 do 16 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u većem dijelu zemlje biti razmjerno povoljne, osobito u prvom dijelu dana. Na krajnjem jugu zemlje atmosfera neće biti sasvim stabilna, pa je tamo još uvijek moguć utjecaj vremena na osjetljive meteoropate i kronične bolesnike, no slabiji nego prethodnog dana. Boravak na otvorenom uz lagane šetnje kod mnogih može pridonijeti jačanju imuniteta. Savjetuje se slojevito odjevanje. Prema kraju dana kod najosjetljivijih meteoropata može se javiti umor i tegobe sa snom u noći na četvrtak. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim vijestima Libertas Televizije. Hoće li vladine mjere utjecati na smanjenje cijena, poskupljenja energenata i hrane, rast inflacije i brojne druge aktualne ekonomske teme za koji trenutak u emisiji na dnevnoj bazi komentira profesor monetarne ekonomije Tonči Svilokos. Lijep pozdrav.